Jojstika mi, nisam vidio ovoliko likova bez igrice od kad su Space Invadersi ugašeni. A gdje ćemo sad živjeti? A recimo da možete ostati ovdje do zatvaranja igraonice, a onda ćemo smisliti što ćemo s vama. Ispraznio sam Grgin hladnjak, dobra vijest ima i ne. Uzeo sam od njega i hrpu jastuka, mislio sam da tu sagradimo kulu ili neki šator. Ili uzmemo ove jastuke i ako ih dobro složimo, sagradimo iglu od jastuka. Jedan jastučni iglu. Što kažeš, Malecka, a? Kula, šator ili očito najbolji izbor iglu? Ne mogu vjerovati da sam ostala bez igrice. Mislim, što ću raditi cijele dane? Molim, ti to ozbiljno. Spavati dugo, ne raditi, ići sa mnom teperu svaku večer. Evo, upravo sam ti opisao raj. Ali ja volim svoju igricu. Joj, daj, pa malo prije si grintala da su ti staze prelagane. Ali to ne znači da je ne volim. Dobro, bila je malo predvidljiva, ali... Ipak nikad nisam točno znala što će se dogoditi. I upravo to, taj osjećaj da ne znam što je sljedeće. To je ono što za mene znači živjeti. A ako nisam vozačica Ralfe, što sam onda? Moja najbolja prijateljica. To nije dovoljno. Ej. Ma htjela sam. Oprosti, znam da sam vam grozna. Mislim da bi sad trebala biti malo sama. Dobro. Nađemo se onda kod tepera uskoro. Ako hoćeš.